Sudu Bosne i Hercegovine trebalo je čak godinu i pol nakon bijega Mirka Todorovića da izda nalog za raspisivanje međunarodne tjeralice. A istog Mirka Todorovića, pravomoćno osuđenog na 13 godina zatvora za ratni zločin, za puno kraće vrijeme našao je u Srbiji reporter našeg političkog magazina 60 minuta. Nakon sinoćnje priče u našem političkom magazinu 60 minuta o osuđenima za ratne zločine koji su prije izricanja pravomoćne presude pobjegli iz Bosne i Hercegovine i emitirane izjave jednog od njih, Mirka Todorovića, u sudu Bosne i Hercegovine su nam rekli kako oni nemaju nikakvu ni nadležnost ni obvezu raditi išta s novim informacijama. A jedna od njih je da je Todorović pronađen i snimljen na području Šapca. No to ne čudi ako se zna da je državnome sudu trebalo čak 18 mjeseci nakon Todorovićeva bijega da izda nalog za raspisivanje međunarodne tjeralice. A ni to ne čudi ako je isti sud odlučio ukinuti Todoroviću pritvor samo 20 dana prije izricanja pravomoćne presude i unatoč činjenici da je prvostupanjskom presudom osuđen na 17 godina zatvora. Za razliku od suda, Državno ministarstvo sigurnosti odmah se zainteresiralo za nove informacije. Mi smo u svezi s tim dopunili potjernicu sa ovim, rekao bi, novim informacijama. Dakle, dalji postupak je na policiji Republike Srbije u lociranju i privođenju osobe. Nakon toga bi uslijedio proces isporučenja Bosne i Hercegovine. Todorović je osuđen zbog sudjelovanja u mučenju i ubojstvu 14 civila bošnjačke nacionalnosti 20. svibnja 1992. godine u selu Borkovac u općini Bratunac kao pomagač u počinjenju zločina protiv čovječnosti, progona i to mučenjem i ubojstvima. Zbog činjenice da je pravdi umaklo zahvaljujući i pogrešnim procjenama suda Bosne i Hercegovine na desetke zločinaca, u istoj mjeri koliko je jasno da je taj sud potreban, potrebna je i tome sudu reforma.